Imate loše računalo, laptop i ne možete igrati stare i nove igre? E pa ja imam rješenje za vas. Ne samo da pokrenete igricu, već da ju igrate na najboljim postavkama. Predstavljam vam Boosteroid, najbolju cloud gaming platformu. Da vam pojasnim. Potrebno je da napravite račun. Kako biste mogli igrati, morat ćete uzeti pretplatu. Jednokratna pretplata vas košta 9,89 eura. Ili uzmete Ultimate koja košta 4,16 eura mjesečno, ali to je za cijelu godinu pretplata. Boosteroid posjeduje veliku količinu besplatnih igri, ali igre koje se plaćaju morate ih posjedovati ili ih kupiti. Ukoliko imate igre na Steamu, Originu, Epic Launcheru ili nekoj drugoj platformi, sve što je potrebno jeste da se logirate i pokrenete igru. Također sve to možete pokrenuti na svom mobitelu ili tabletu, samo je potrebno da imate Bluetooth joystick. Šnitri moji, potrebno je imati dobar internet i igre koje pokrećete na Boosteroidu su instalirane, što znači uzmeš pretplatu i u istoj sekundi krećeš sa igranjem. Brutalno je tako? Imaš dolje u opisu link i brzo klikni na link koji te vodi na Boosteroid stranicu i vidimo se tamo. Pozdrav šnitri moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta igra u Brawl Stars, tako da brzo zašnitite like, zašnitite taj subscribe i zašnitite sve notifikacije jer ćete dobiti svaki put video kad izađe. Uglavnom šnitri moji, još malo nam fali do 300 000. Kad hitamo 300 000, mislim da ćemo krenuti sa Minecraft preživljavanjem serijalom. Ne znam da li će biti svaki dan, ali uglavnom vidjet ćete sve. Počinje novo Minecraft preživljavanje uskoro, tako da budite spremni i uglavnom lajkajte ovaj video, a sad šnitri moji, ne moraš sad, prvo me moraš zapratiti na Instagramu, hajde zapratiti me na Instagramu da dođem više tam do 100 000, hajde, tam dođem do 100, na YouTubeu na 300 i onda to ti je, razumiješ, ajde u video. Šnitri moji, samo Brawl Starsu, znači danas vidjet ćete sve šta se izdešavalo, šta je to došlo nama u Brawl Stars, ali prije nek što krenemo, čiste da vam se pohvalim da sam blizu 23 000 trofeja, vjerovatno ću ih hita do kraja sezone, polako pušamo, pripremam brawlere za najveći push, točnije za moj najveći push na 25 000 trofeja, čisto da onako malo isfleksamo, ali uglavnom šnitri moji, ovo, previše mi se sviđa ova pozadina sada u lobiju, znači ta plava, to je moja najdraža boja, tako da je ovo brutalno i baš lijepo izgleda, pa posjeća me malo i ovaj skin zombi bi je brutalan šnitri moj, kidalica skin realno. Uglavnom, šta se to desilo, pojavio mi se u shopu jedan special offer za 169 gemova, no, pojavilo mi se i sa desne strane za 2000 coinsa, što iskreno ima neke logike, uzet ću ove tokene, tako da ću kupiti ova dva nova star powera, isprobat ćemo novi star power za Amber i isprobat ćemo dva, točnije isprobat ćemo još jedan novi star power, a to je za, točnije nije star power nego je gadget za Nitu. Tako da ćemo štitri moji isprobati i tog gadgeta, taj gadget koji dobije shield, znate i sami. Uglavnom nemamo više toliko puno para, ali ne bojte brinut, kad se će imat novog brawlera, sve će kad se imat. Sad ćemo se šnitri moji prebaciti u neki, pa ne znam, čekaj, ajmo Amber igrati na nekom solo meču, mislim da nije ovo dobra mapa, ali svakako idemo isprobati taj super. Sad ćemo mi vidjeti ko tu, čija maca ili čija, nije bitno ko vunu prede, ja nemam pojma ko prede, ali ja znam da ja. Razumiješ me? Dobro. Znači okej, znači dobro. Ajmo vidjeti taj, bacit ću ovdje star power. Čisto ovako da ga bacim, točnije gadget. Čisto da ga bacim i da vidim kako se reloada, znači. Okej, ovo je, dobro, ovo je standard jer trošimo. I reload da vidimo, dobro. O, okej, kad se približimo, gledajte koliko brzo se puni. Ovo je brutalno šnitri moji. Ali sad ne dobijamo super. Dobro, čekaj. Ne! Jao međet! Međet! Jao bombardi! Oj, njegova majka, crnu vudu prede. Šnitri moji, vidjeli smo kako star power novi brutalno djeluje, točnije kako radi, tako da ovo će biti jako zakon i jako zabavno, razumiješ me? U, ovaj gađa čovjek nije normalan. Vidi ovo. Dobro, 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 dobro. Dobro, očekaj se ti to, hoćeš ti to ubit, hoćeš ti... Jao, pa on je mene pogodio ovaj bol, znači nije dobro. Uglavnom, vidjeli smo kako star power sada radi, brutalno je i brutalna je sad, znači ja mislim da je ona sad jako jaka, tako da će ovo biti jako zanimljivo actually. Biti jako zanimljivo. Dobro. Mi smo je zapalili. Dobro, čekaj. Opa. Gdje da mi se brže reloada, brže reloada. Nemojte da primimo gol, šnitri moji, znači ovo je, znači da si režeš. Bože, pomozi. Evo ga, sad ću umrit. Pa da, ovaj bome izdominirao. Glovo. I ova nosi loptu. Ma ja sad. Ja ne vjerujem to što vidim i to što čujem, šnitri moji. Ne vez, ajmo odigrati još jedan game. Pa čisto da pobjedimo. E, a sad ne pobjedim, neću pobjediti nikad, razumiješ me? Neću pobjediti nikad. Oj, kak sam ti... Oj, pa šta je ovo, čovječe, svi nešto jaki, svi nešto... Pa čekaj, hoće ko umrit? Gdje ovo izdubijem, čovječe? Gdje ja hoću ubijat nešto, čovječe? E, Crow, ti šta si tražio, Oj, gle ovo. Pa šta radiš, Rico? Pa ja ću svaki game izgubit s ovim brawlerom. Au, dobro. Vidi ovoga, što me napada, čovječe, što je ovaj naporan. Znači, nije mi dobro, ljudi, a jest mutav lik, znači nije mu dobro. Pa če si, braćo ti moji? Aj, dođi KC-u. Sad će vama KC pokazat. Aj, ovaj će skoč na mene. Dobro, sad prži KC. A de ljudi, šta je ovo? Ča umret on! Da puca Rico! I ga kempa! Sa superom, on Isuse. I onda fulla... Ljudi, pa šta je ovo? E, ovaj sad može umrit. Opet ga ova hilala. A de umri? Hoće umrit. A ja pa ne mogu ništa. A ovo je Rico. Pa Rico, šta radiš? Pa de mama! Očekuj da ga ubije! Uj, dobro je, pogodio sam. Pa dobro je bilo, mislim, 3 luza za redom, to nije ništa za KC-a. Bilo je tu i nekad i više, razumiješ me. Pa ja sam napoluti, evo da uzmem ovaj drugi gadget za Nitu, našu pitu. Tako da ćemo probati, čak imamo mi tu više ovih skinova, imamo ovaj. E, uzet ćemo ovaj snježni, pošto je sad snijeg, razumijete me, šnitri i moj. Sad ćemo uzeti Nitu na provu bolu, idemo vratiti sve te trofeje. Jer ovo što su oni napravili je bilo jako bezobrazno. Znači, moji teammate-i, oni su igrali za protivnike, a ne za mene. Razumiješ me? I gledaj sad oni ostavljaju. Gledaj. Njoj. Vidi ovo. Dobro. Tu vas držim na distanci, razumiješ? Postat ćete vi meni. Daći ti meni. Da ti ja bacim. Vidi ovaj bacio. Dobro. Au. Dobro. Okej. Dobro. Ajde odi ubi međeta. Ajde da vidimo. Držim na shieldu. Oj, ne može ubiti. Moj gadget je ubio sam Piper, koliko je ovo dobar gadget. Ovaj gadget je zakon, ljudi. Čekaj, ovdje ću bacit. Dobro, nisam uspio, ali dobro, opet sam dobio. Vidi ovo. Aaaa, što dere ovaj gadget. Znači, što ga, joj. Što drago za ovaj gadget, joj, baš dobar, joj. Dobro, čekaj. Nemo ništa ne dilaju damage-a. Znači ne radi damage ništa na mom gadgetu. Joj. Tek da bacim još jednom. Dobro, čekaj. Opa. A ne mogu mu ništa. Op. Da je dobio si po tamburi. Dobro. Opa. Eto. Dobro. A de ubi. Ni. Dobro je. Skoro smo primili gol, šnitri moji. Znači ovo nije baš za sesanciju. De daj loptu čovječe. Šta nisi meni dodao? On je meni dodao, ali razumiš, ja nisam. Nije dobro. Dobro, čekaj, međe da moramo poslati. Ide međe za vas sve. Sad će... Gdje je internet? Šta je problem sa internetom? Znači, nije dobro. Gdje? To je ekipo, znači, pobjedili smo. Lagano smo pobjedili. Razumiješ me? Skoro se šnitri, moj, ja zabio ovaj gol. Skoro je bilo to bum, tres, mam. Vraćamo trofeje lagano sa Nitom. Razumijete me? Lagano s Nitom. Znači, Nita prejak brawler. Mislim, ja ne znam što ova Piper radi, ali ja znam da sam ja uzeo, evo ti jedan susica, evo bacit ću tamo, evo ti međe da ću ti sponat tu, evo, sad se fajtajte sa mojim međedom, šniteri moji, ovo je bilo easy, idemo dalje, idemo još po 2-3 pobjede, razumijete me, dobili smo ovu, riješili smo ovu i lagani 140 ovih token doublera, nice, 40 golda, dobre, još nam treba jedan game da vratimo onih 700. Haj sad, idemo opet sa Nitom. Mogu sam ja čekati da dobijem ovog, ali nisam htio, razumiješ me? E sad, Sad je tu zanimljivo jer tu više ne znaš ko pije, ko plaća. Da, da, istina, istina. Poko, šta radiš? Poko, šta radiš? Čekaj, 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 Poko se igra sa životom. E pa sad vi pucajte po njem kad nemate damage. Pa dobre međe jedni, pa upijajte ove. Ne lažite, ovo je to frajer napravio vam. Jo, vid Pokija, Poko! Pa de... Jesi lud? Ma... Evo, i on meni dodao kasnije. Nemojte nikad čekati sa loptom kad ju imate, kad trebate dodat nekom. Ma dodaj odmah! Šta čekaš? Trebam doći kući! Trebam doći kući, poje sve isfri... Dobro, dobro, dobro. Dobro, dobro, kad se opustiš, nemoj odmah na njeg. Nije on možda htio, razumiješ? Evo ga, sad će ovdje. Dobro. Ok, dobro, tu se nešto dešava. Dobro, čekaj, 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 držimo Pokija. Treba mi međet taj da ga sponam. Ne! Aj, aj, sad smo primili bez veze gol. Nismo, nismo, nismo. Jesmo. Jao, hohohoj. Pa zašto baš gol? E, sad ćemo sponati ovog Međeda. Dobro, Međed je dobio shield, tako da ga ne može ovaj ubit. Da ovaj ga naganja. Nitri moj, hoće ovi išta napraviti. Daj mi tu pobjedu, daj mi tu pobjedu. Znači, jel moram ja vika? Jel moram ja vika? Razumiješ? Dobro, ide Međed, ide Međed. Međed je dobio shield. Gle, ovo ne mogu ga ubit. Rico ne može ubit. Ovaj sad nosi i gle, ovi neće napadat. A jao, ljudi moji, s kim ja igram, s kim ja igram. Vidi ovo. Pa jao, a eto. I sad smo izgubili game samo zato što su oni, razumete me, oni nisu htjeli dodat loptu. Nisu htjeli dodat odmah i desi se to i nek smo mi izgubili. Neka smo izgubili. Ma nek smo izgubili, evo vam sad na. Vratit ću se ja na te trofeje kad ću ja htjeti, razumite me. Situacija je šnitri moji takva da jednostavno danas nije dan za pobjedu sa randomima. Tako da ako vi gubite isto sa randomima, pišite mi dolje u komentaru. Jer ovo što oni rade, ovo je baš užasno. Znači ne doda čovjek loptom, mogu mi dodat, mogu se zabiti gol. Ali dobro, ajde, neću ja njima ništa govoriti. Oni znaju svoje, ja znam svoje. Uglavnom šnitri moji, ovdje smo došli do kraja samog videa, ja se nadam da ste uživali, pišite mi dolje u komentaru vaše mišljenje o gadgetu od Nite i o novom Star Poweru za Amber. Po mojem mišljenju Star Power za Amber je brutalan, ali opet mi je onako, zato što moraš pazit da li stojiš u tom ulju ili ne stojiš, točnije da li si dovoljno blizu da ga ne zapališ, da ti se reloada cijelo vrijeme basic, ali uglavnom nije loš to za heist, mislim da je za heist jako dobar, ali po mom mišljenju čak onaj prvi je bolji zato što kad hodaš po njemu, točnije po ulju dobijaš, lagano ti se puni star, točnije puni ti se super, tak da šnitri moji, uglavnom, a za Međeda neću ni pričat, Međed je brutalan, uglavnom, to bi bilo to, mi se vidimo u sljedećem, do tada, znate i sami, veliki, veliki pozdrav!